Dakle, mjere štednje. Čekali smo preporuke Europske komisije, ona sad stiže. Kakav je hrvatski plan, u kojoj fazi, imamo li spreman plan za mjere štednje i na šta će se on odnositi? Jučer je Europska komisija izašla sa Winter's Preparedness Package-om. To je jedan paket koji se sastoji od tri dokumenta. Safe Gas for Safe Winter je jedan. Drugi je dokument koji se odnosi na planirano smanjenje potražnje za plinom. A treći je prijedlog jedne uredbe koja bi trebala objediniti sve ono što će se događati u narednim mjesecima, a odnosi se upravo na uštede plina i smanjenje potražnje za plinom. Ti se dokumenti detaljno analiziraju u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja i pripremamo se za izvanredno vijeće ministara energetike koje će se održati u utorak u Briselu i nakon toga ćemo pred javnost izaći s jednim detaljnim planom i preporukama što ćemo raditi u sljedećem razdoblju. U kojoj fazi je taj plan? Na koji plan točno mislite? Plan hrvatskih mjera štednje, hrvatskih mjera... Ono recimo što dio mjera koje sugerira Europska komisija su već su ugrađene u naše postojeće planove, primjerice na zapunjavanje podzemnog skladišta plina koje kod nas je danas na 45% zapunjenosti i ide prema onom cilju da bude 90%. Također mi smo proglasili rano upozorenje još prije u ovoj godini upravo kako bi krenuli sa zapunjavanjem skladišta plina. Prema tome jako puno onog što je sugerirano već postoji u našim planovima, a u okviru ovog Winter Preparedness Package-a sugerira se da se do 30. rujna ove godine sukladno svim onim preporukama i svem onom što će se zaključcima koji će se utorak donijeti u Briselu, da se tim zanove postojeći planovi. Prema tome, evo iz tog razloga, znači detalje ću vam iznijeti sljedeći tjedan kada sve usuglasimo na europskoj razini i kad to krenemo implementirati kod nas. Imate li već kakve preporuke za građane? Pa što se tiče preporuka, kao što sam rekao, sljedeći tjedan ćemo vjerojatno na vladi izaći sa preporukama. To neće biti nikakve revolucionarne preporuke, jer više manje naši ljudi znaju što treba činiti kada žele uštediti energiju i kada se želi smanjiti potražnja. Prema tome izdaćemo preporuke, te preporuke će biti usmjerene i prema javnom sektoru i zamolit ću sve, naravno, naše građane da se pridržavaju tih preporuka. Mislite da će vas slušati? Na nama je da zamolimo, na nama je da idemo zajedno sa Europom u tom smjeru, da napravimo informativne kampanje koje se isto tako predlažu ovim paketom koji je jučer predstavljen, to je radna verzija koja se mora se detaljno analizirati. Prema tome mi ćemo učiniti sve da i naši građani prihvate te preporuke. Naravno, niko ne može garantirati da će svi prihvatiti preporuke, međutim, ići ćemo u tom smjeru i činit ćemo sve da se uklopimo u ovaj europski plan, jer svi znate da se Europa suočava sa najvećom krizom od Drugog svjetskog rata i moramo biti svi zajedno na istoj strani kako bi tu krizu što lakše prebrodili. Kako vi štedite? Mislite na energiju ili na druge stvari? Na energiju. Pa što se tiče energije, osobno nisam nikad pobornik nekih preniskih temperatura ljeti kada koristim klimatizacijski uređaje, pa na takav način se i ponašam. Ne samo sada, nego dugi niz godina. Je vam hladno gore onda bilo u dvorani? Pa znate što, bilo je ljudi koji su bili u kratkim rukavima, vjerujem da je njima bilo hladno, meni nije bilo hladno s obzirom da sam odjeven ovako kako jesam. Ali realno, je li ta temperatura realno, s obzirom na štednje i na preporuke štednje, ipak mogla biti malo više? Pa to, nećete se na mene ljuta, ali nije to baš pitanje za mene, to je pitanje za nekoga koje trenutno namještao tu temperaturu, ja se tim nisam stigao baviti. Ali kako onda očekujete da vas građani slušaju ako vi ne pokazujete primjer? Pa ono što ću ja raditi je sljedeći tjedan ću sigurno pozvati građane da se pridržavaju smjernica koje ćemo mi dati i naravno sve one smjernice koje prezentiramo sljedeći tjedan očekujemo da svi, posebno u državnim institucijama, da se toga pridržavaju i na takav način ćemo pokazati primjer. Najavljuju se povećanja struje za 400% za poduzetnike. Hoće li vlada izići u susret poduzetnicima, hoće li se pronaći način da se pomogne prebroditi to veliko povećanje cijena? Cijena je danas čak 498 eura po kilovat satu, što je jako visoko.
ono što sam komunicirao, ono što je premijer također komunicirao, da intenzivno radimo na jednom sveobuhvatnom paketu mjera koji ćemo predstaviti negdje na jesen, a cilj tog paketa mjera će biti pomoći našim sugrađanima i naravno pomoći našem gospodarstvu. Prema tome, učinit ćemo sve da se taj veliki inflatorni udar, kada govorimo o cijeni energenata, pokuša ublažiti. Pri tome moram istaknuti da nisu svi poduzetnici u istom statusu. Neki od njih su sklopili dugoročne ugovore na vrijeme, neki od njih nisu sklopili ugovore na vrijeme, taktizirali su pa su se doveli sad u jednu situaciju koja je nepovoljna za njih. Međutim, bez obzira na to, pokušat ćemo iznaći rješenje da se i njima izađe u susret. EU već radi plan redukcije. U tom slučaju, jel Hrvatska se već počinje time baviti, koje bi industrije mi prve isključili da dođe do redukcije struje? Pa mi imamo plan o mjerama koje se odnose na zaštitu sigurnosti opskrbe i on detaljno predviđa što činiti u kojem trenutku. Ne bih sada precizno govorio o takvom, jer je to nekakav najcrnji scenarij, međutim, mi ćemo biti spremni na sve scenarije. Što se tiče opskrbe plinom, kao što sam istaknuo, zapunjavanje podzemnog skladišta plina Okoli ide svojim predviđenim tempom. Očekujem da će već danas biti na 46%. Imamo LNG, preko LNG-a možemo osigurati dostatne količine plina. Vlada intenzivno radi na tome da se krene s projektom udvostručivanja kapaciteta LNG-a. Prema tome, ova vlada do sada se suočila sa brojnim krizama. Vi ste svi bili svjedoci ove COVID krize. Znamo što je napravljeno kako bi se očuvalo i gospodarstvo, kako bi se isplaćivale plaće privatnom sektoru. Preko 700.000 radnika je dobilo pomoć. Prema tome, mi ćemo učiniti baš sve da ono što je pred nama, da to razdoblje prebrodimo na način da građanima bude to što prihvatljivije i naravno da vodimo račune u gospodarstvu. Dakle, da dođe do pomanjkanja struje, imamo scenarij koji bi industrije prvo izgasili? Kažem, ne bih govorio o najcrnjim scenarijima, svi planovi su napravljeni. U ponedjeljak također imamo sastanak kriznog tima prije mog odlaska u Brisel kako bi još dodatno izanalizirali, čuli prijedloge i mjera svih aktera iz energetike u Republici Hrvatskoj. Evo, hvala najljepše, ugodan ostatak dana.